Lijep pozdrav, dragi učenici. U današnjoj lekciji učimo o atributu. Što je atribut, koliko vrsta atributa postoji, te kako ga najlakše prepoznati u rečenici. Atribut je imenska riječ koja se dodaje imenici kako bi ju se pobliže odredilo. Razlikujemo dvije vrste atributa, pridjevni i imenički. Proučimo najprije pridjevni atribut. U službi pridjevnog atributa može biti pridjev, zamjenica te redni broj prvi primjer u igri nam se pridružio i hrvojev mlađi brat imenicu brat pobliže određuju dvije riječi hrvojev i mlađi riječ hrvojev odgovara nam na pitanje čiji brat riječ mlađi odgovara na pitanje kakav brat obje riječi po vrsti su pridjevi hrvojev je posvojni pridjev mlađi je opisni pridjev pridjevi su vrsta riječi oni su u službi pridjevnih atributa. Dakle, u rečenici obavljaju službu ili zadaću atributa. Njihova je zadaća pobliže odrediti imenicu brat. Drugi primjer. Taj dječak ima 10 godina. Imenicu dječak pobliže smo odredili pokaznom zamjenicom taj. Pokazna zamjenica vrsta je riječi. Ova vrsta riječi u službi je atributa, pridjevnog atributa u rečenici – Zadaća pridjevnog atributa u ovoj rečenici je pobliže odrediti imenicu dječak. Svima je poznat njegov brat. Imenicu brat pobliže određuje riječ njegov. Po vrsti riječi ovo je posvojna zamjenica. Posvojna zamjenica ima službu pridjevnog atributa. Dakle, obavlja zadaću pridjevnog atributa u ovoj rečenici kako bi pobliže odredila imenicu brat. Hrvo je postigao prvi pogodak imenicu pogodak pobliže smo odredili brojem prvi. Ovaj broj u službi je pridjevnog atributa. Pobliže određuje imenicu pogodak. Ponovimo, u službi pridjevnog atributa mogu biti tri vrste riječi. Pridjev, zamjenica te redni broj. Prelazimo na imenički atribut. Imenički atribut izrečen je imenicom u genitivu ili prijedložnim izrazom. Roko je postao predsjednik razreda. U ovoj smo rečenici istaknuli riječ razreda. To je imenica u genitivu u službi imeničkog atributa. Koja je zadaća ove imenice u rečenici? Odnosno, koja je zadaća imeničkog atributa? Imenica razreda pobližo određuje imenicu predsjednik. Koji predsjednik? Predsjednik razreda. Dočekala nas je učiteljica povijesti. U ovoj smo rečenici istaknuli riječ povijesti. To je imenica u genitivu u službi imeničkog atributa. Njena je zadaća u ovoj rečenici da pobliže označi pojam učiteljica. Koja učiteljica? Učiteljica kojeg predmeta? Povijesti. Pisala je kredom u boji. Kakvom kredom je pisala? U boji. Prijedložni izraz sastavljen od prijedloga u i imenice boji u službi je imeničkog atributa. Zadaća ovog imeničkog atributa je da pobliže odredi imenicu kredom. Ana je za užinu pojela krafnu s čokoladom. Kakvu krafnu je Ana pojela? S čokoladom. Prijedložni izraz s čokoladom u službi je imeničkog atributa. Zadaća mu je da pobliže odredi imenicom krafnu. Valja napomenuti kako je imenički atribut uvijek preporučljivo zamijeniti pridjevnim kad god je to moguće pogledajmo sljedeći primjer ulice grada u ovome primjeru riječ grada u službi je imeničkog atributa ovaj imenički atribut bolje je zamijeniti pridjevnim gradske ulice naravno kada je to moguće napraviti u primjeru učiteljica povijesti ne možemo imenički atribut zamijeniti pridjevnim jer izraz povijesna učiteljica nema isto značenje ponovimo još jednom na kraju Atribut je imenska riječ koju dodajemo drugoj imenici kako bismo ju pobliže odredili. Razlikujemo dvije vrste atributa, pridjevni atribut i imenički atribut. Pridjevni atribut može biti po vrsti pridjev, zamjenica te redni broj. Imenički atribut izrečen je imenicom u genitivu ili prijedložnim izrazom. Imajući na umu što ste naučili u današnjoj lekciji, pokušajte riješiti sljedeći zadatak.